Brza cesta važna je za razvoj grada Bjelovara, ali isto tako i Bjelovarsko-bilogorske županije. Drago mi je da se može vidjeti da sve ide, rekao bih, jednim normalnim tempom i da će doista cesta do 2026. godine doći do grada Bjelovara. Da, ona se gradi u ovom trenutku samo dva traka, međutim, istog onog trena kada se napravi, dakle, radit ćemo sve na tome da dobijemo još dva. Međutim, i ova dva traka jako puno znači će za razvoj gospodarstva, poslovne zone. Mi već u ovoj godini planiramo 1,5 milijuna eura realizirati u izgradnji nove poslovne zone i očekujemo da će upravo na toj lokaciji kud dolazi brza cesta, da će niknuti tvornice sa 1000 do 2000 zaposlenih u idućih nekoliko godina. Jednostavno, brza cesta uvijek znači puno. Znači razvoj gospodarstva, znači i da građani brže dođu do Zagreba kao najvećeg grada Hrvatske, ali isto tako i ta zona je jako važna upravo zbog otvaranja novih radnih mjesta i svaka cesta uvijek donosi otvaranje novih radnih mjesta. Isto tako, izlazak same brze ceste biti će u mjestu Korenovo, ali isto tako i u mjestu Gudovac. Dakle, imat ćemo dva ulaza na samu cestu. Jedan dio će ići, dakle, od Bjelovarskog sajma pa sve do Križevačke ceste, taj dio, spojni dio ceste, takozvana zapadna obilaznica grada Bjelovara se upravo projektira i ja vjerujem da će i ona biti isto tako kroz koju godinu izgrađena i završena. U svakom slučaju to će značiti da će cjelokupan prsten obilaznica oko grada Bjelovara isto tako biti zatvoren i doista mislim da će tad grad Bjelovar u punom smislu riječi biti u potpunosti prometno povezan sa svim okolnim gradovima, ali najvažnije ono sa Zagrebom. Razgovarajući sa voditeljima gradilišta, s ljudima koji svakodnevno rade na brzoj cesti, ona je doista ide svojim zacrtanim tempom i po svemu sudeći već bi se cijela trasa mogla biti, mogla bi se već vidjeti praktički do proljeća ove godine. Nakon toga ide gradnja objekata i ja doista vjerujem da do 1.1.2026. ona može biti puštena u pogon i da konačno dočekamo taj san koji su mnogi Bjelovarčani sanjali zadnjih 20 godina.